Направил съм най-птица в своем много всеки сайт и размишлям си, окей, най-птица сме направили, ало, защо би някой ти има ту най-птицу? То убити како съм прия фурал зрачницу овде изпод залепено, што ние изгледало баш лепо, и онда нормално су ме зезали. Екипа попут Тихомира Богдановича и Луки Грубишича. А мислим имају и право, ние изгледало лепо, али радило се посао. Оно, као што видите, нема ни једни огреботине. Така да, оно, нисам хтио оставјат било шта, оне, неке оригинал фолије за заштиту, мислим да су једноставно прецијењене што се тиће цијене. I onda sam se sjetio, idem izraditi svoje. Pa sam tako, eto, smislio ovakav jedan dizajn. Gore uži, dole širi dio, tako mi ide u biti kostur, dole je... Dole je širi, gore je uži, pa da nekako prati i to će biti ovako priljepljeno, idemo to probati napraviti. Za lanac, designed by me, ovako lijepo izrezano da sjedne, objasnit ću kasnije. Čak ova cijev nije baš ista sa desne i s lijeve strane kad je gledaš iz ovog kuta. Tako da mi se sad na prvu činilo da sam krivo zalijepio, ali u biti cijev je tako oblikovana, tako da dobro je lijepo u centru. Frame protector. Dobro, sad smo spremni za ići na drugi dio. Protector number 2. Ovo sam smislio na pamet. Znači bio sam toliko ljen da siđem dole ono izmjeriti to na bicikli pa sam dizajnirao doslovno na pamet. Zamišljeno je tako da ovaj gornji dio znači sjedne ovako i onda da se taman presavije bez da se uništi. Da, kako bi rekao, da ne nastanu one ružne grbe na naljepnici u ovom dijelu kad se presavije. Zbog toga je napravljena ovako dva dijela s tim. Kao nekim oblikom S. Ništa, idemo prvo skinuti ovaj Gorilla Tape i onda ćemo vidjeti. Ajde, s ovim odmah ide. Znači, note to myself, kod sljedećeg dizajniranja tu treba napraviti jedan ovako V, da bi se ovo moglo još bolje zalijepiti. I sad da bi se to moglo zalijepiti kako treba. Cool, that was loud.